74 Nešto zamoliti Bede om noget Možete li mi podrezati kosu? Kan du klippe mit hår? Ne prekratko, molim. Ikke alt for kort, tak. Malo kraće, molim. Lid korda, Možete li razviti fotografije? Kan du framkalle billederne? Fotografije su na CD-u. Billederne er på cd -u. Fotografije su u kameri. Billederne Är er i kamerat. Mozhete li popraviti sat? Kan du reparera urt? Staklo je polomljeno. Glaset är er i stycker. Baterija je prazna. Batteriet er tomt. Mozhete li oglačati košulju? Kan du stryge skjorten? Možete li očistiti hlače? Kan du rense bukserne? Možete li popraviti cipele? Kan du reparere skoene? Možete li mi dati vatre? Kan du gi mig il? Imate li šibice ili upaljač? Har du tændstikker eller en lejter? Imateli pepeljaru? Har du et askevær? Pusiteli cigare. Rør du cigare? Pusiteli cigarete. Rør du cigaretter? Pusiteli lulu. Rør du pipe?